Gospodine Čuljak, možemo reći, dogodilo se ono što su iz vaše stranke i priželjkivali, najavljivali, nastavak pobjedničkog niza. Pa je, evo ja prije svega čestitam novom gradonačelniku Vukovara, sa ponosom to govorim, gospodinu Ivanu Penavi. Naravno čestitam i predsjedniku gradskog odbora, gospodinu Barni, na svemu što su učinili u ovoj kampanji, kako bi afirmirali program Hrvatske demokratske zajednice, našu listu, i vidimo danas da su u tome uspjeli, ostvarili smo izbornu pobjedu. Što o tome misle građani Vukovara najbolje se vidi danas ovdje ispred ureda HDZ-a, gdje se okupilo ovoliko puno Vukovaraca, i evo, ja mislim da je to ono što bi trebalo reći, da su Vukovarci, zašto su Vukovarci glasali za gospodina Ivana Penavu kao novog gradonačelnika. Već više puta ste najavljivali da s koalicijskim partnerima s kojima ste evo ostvarili pobjedu na euroizborima, pa sada evo i ovdje u Vukovaru očekujete nešto slično i s vašom kandidatkinjom za predsjednicu države. Pa naravno, evo, mi očekujemo, najavljivali smo ovu pobjedu u Vukovaru, ona je za nas bitna. Isto se dogodilo u Slunju, u Sunji također je HDZ ostvario izborne pobjede. Sada je na nama pobijediti na predsjedničkim izborima. Ja očekujem također uvjerljivu pobjedu naše kandidatkinje. A naravno očekujem potporu svih naših koalicijskih partnera. Ima prostora za još proširenje našeg koalicijskog potencijala. Imamo širok koalicijski potencijal. Očekujemo da se uključe i druge stranke koje žele promjene u Republici Hrvatskoj na bolje. Ja ne znam koliko ste danas pratili komentare premijera Milanovića, on smatra da je upravo ova opcija koja pobijedila danas u Vukovaru politika prošlog stoljeća. Pa ja mislim da je ovo ovdje pobjeda u Vukovaru pokazatelj da je Milanović kao predsjednik stranke i SDP prošlost u Vukovaru, ali ja vjerujem da je prošlost i u Hrvatskoj.